Ovoga puta emisija Otvoreni studio vodi vas u općinu Gračac. Provjerili smo iz prve ruke kako se danas živi u našoj najvećoj općini, koji su planovi za bolji razvitak, te što ta općina nudi kako svojim žiteljima, tako i svim posjetiteljima. Kakav je život danas u Gračacu? Da li ima pomaka na bolje? Veliko je gradilište, ako se ne varam, tu oko nas. Dobar dan, pozdrav svim gledateljima i vama. Pa život u Gračacu je oduvijek na jednu stranu lijep, na drugu stranu težak, s obzirom na to da smo mi onako malo dislocirani od svih nekih većih sredina tu, ali borimo se, što da vam kažemo, imamo i lijepih i teških trenutaka svaki put kad dođete u Gračac, možda se primijeti manje ljudi, ali i radi se, kao što ste primijetili, evo imamo radilišta na nekoliko strana, pokušavamo ono što možemo i koliko smo u mogućnosti financijskoj raditi, graditi i za nas, sve one koji smo tu i koji dolazimo, da olakšamo i poboljšamo uvjete života u Gračacu. Evo, infrastrukturni radovi, bez njih se ne može, a oni se kad se završe skoro se i ne vide. Što se zapravo tu radi, od čega se krenulo? Pa imate pravo, možda kad radite, evo, do krajnje faze, dok se dođe do same izgradnje, onaj put do toga što trebate pripremiti projektnu dokumentaciju, prije toga riješiti imovinsko-pravne odnose, sve su to neki mali, tihi radovi koji se ne vide, a zapravo u Gračacu na tome se nešto u posljednjih 20 godina, možda i prije toga, nije radilo i to se sve pripremalo na neki način. Evo, danas ovdje vidite, mi radimo nogostup, dobili smo putem natječaja na Ministarstvo regionalnog razvoja određen iznos, znači 250.000 kuna su financiranje nogostupa na dvije relacije, znači to su glavne dvije ceste kuda najviše prometuje i djece u školu, s jedne strane na ulazu Gračac, s ove strane izlaze recimo iz Gračac. I onda su tu isto drugi projekti koji se možda nisu prije spominjali, mi smo imali prije godinu i pol obnovu vrtića u koji smo uložili 1.350.000 kuna, isto tako infrastrukture i sad radimo na jednom dijelu da poboljšamo i turističku neku ponudu, pa radimo projektnu dokumentaciju i natječaj, evo, za dva dana trebamo predati za centra za posjetitelje. Također pripremamo projektnu dokumentaciju za naš jedini kulturni centar koji imamo iz gradu Napretka, koja nažalost evo, bila je obnovljena jedno vrijeme i kako tako veliki objekt, teško se održava. Zimski uvjeti su ovdje dugi, zima je duga, grijanja nije bilo, tako da evo, pripremamo za naredni period i kulturni informativni centar. Gračac je najveća općina kako u Zadarskoj županiji, tako i u Hrvatskoj. Kakva je suradnja sa županijskim institucijama u Zadru i sa gradom Zadru? Pa vidite, najveća općina u Republici Hrvatskoj sa 1100 kvadratnih kilometara skoro i 26 ili 28% zauzimamo same Zadarske županije. Ja suradnju, onako kako mi tražimo suradnju, takva ona i bude. Opet se kreće sve od lokalne samouprave. Ja ne mogu reći da županija nema osjetljivosti prema ovome kraju. Mi imamo toliko puno raznovrsnih potencijala da pokrivamo dosta tih resora i moja suradnja upućena je najviše sa pročelnicima, sa Agencijom za ruralni razvoj, što njih moram stvarno pohvaliti jer oni su meni uskaču kad god ih zovem i ja njih zovem u svako doba. Razvojna agencija Zadra, isto tako. Znači, ja svu logistiku koju nemam ovdje, ja mogu koristiti i u županiji i sa tim agencijama, što je izvrsna prilika jer mi ne možemo biti ovdje sve, nas je stvarno malo po pitanju toga i ne možemo imati sav stručan kadar za ispunjavanje svih tih uvjeta koje povlačimo sredstva, da li s nacionalne države ili iz europskih fondova. Najveća općina u Zadarskoj županiji, ali u Hrvatskoj, općina Gračac. Koji projekti su aktualni, koji se provode na području u kojima sudjeluje i participira Zadarska županija? To ste u pravu. Znači, činjenica je najveća općina ne samo u Zadarskoj županiji, nego i u Hrvatskoj. I ono što je zanimljivo, po površini je veća od Međimurske županije. Znači, prostor je velika vrijednost i bogatstvo, ali također u tom prostoru ima malo stanovnika sa puno naselja i nije lako upravljati sa tim prostorom. Određeni poslovi su u nadležnosti države, neki u nadležnosti županije, a neki u nadležnosti općine. Ono što županija radi i što ima od svojih poslova na tom području su županijske i lokalne ceste s kojima mi upravljamo i nastojimo ih držati u ispravnom stanju, a naročito zimi, jer to je područje gdje zima bude malo jača, to je lički dio naše županije.
županija upravlja sa osnovnom školom koja ima 320 učenika, sa područnom školom u Srbu i upravlja sa srednjom školom koja ima 80 učenika. Županija upravlja i sa zdravstvenim sustavom, tamo su tri liječnika obiteljske medicine, dva zubara, a ginekolog dolazi po potrebi. Tamo je i tim T2 hitne medicinske službe. Od projekata Zadarska županija je vodila projekt uređenja izvora Une. Naime, tamo izvire rijeka Una koja ide, pripada crnomorskom slivu i rijeka Zrmanja koja pripada jadranskom slivu, što je također jedna velika zanimljivost ove naše općine. Znači, rijeka Una je uređena, s njom upravlja naša posebna ustanova za upravljanje zaštićenim dijelovima prirode. Isto tako, ta ustanova će voditi i, vjerojatno će voditi i projekt Speleološki park Crnopac, znači to je lokacija, poznata lokacija Cerovačke spilje, koja je najveći speleološki svijet, u podzemni svijet u Hrvatskoj, a jedan od najvećih i u svijetu. Tu smo pripremili dokumentaciju koja treba uskoro biti gotova. Vrijednost projekta je oko 40 milijuna kuna i on će u bitnome povećati turističke potencijale općine Gračac, a naravno i one koje se odnose na istraživanje speleološkog svijeta. Također pripremamo i projekt uređenja, odnosno korištenja prazne škole u Mazinu. To bi također bio jedan posjetiteljski centar za jačanje valorizacije prirodne baštine, jer iz svega ovoga vidite, znači, da je tamo prirodna baština jako zanimljiva. I ono što je bitno, trebamo značajnije promovirati mogućnosti korištenja sredstava Fonda ruralnog razvoja za ljude koji žive na tom području, jer tamo nema nekakvih industrijskih pogona, onda se moramo okrenuti poljoprivredi, stočarstvu i korištenju prirodnih potencijala upravo za to kako bi ljudi mogli živjeti od toga. U tom smislu smo vodili projekt valorizacije, odnosno oživljavanja uzgoja ličke šljive koja na tom području ima dobre potencijale. I mislim da skupa sa općinom kojoj nekada pomažemo u njihovim aktivnostima i u prostornom planiranju i u sređivanju legalizacije objekata, da to područje ima dosta dobre perspektive, da će se tamo moći dobro živjeti i da će se naročito razviti turizam i poljoprivreda. Evo unatrag, da povučemo neku paralelu, život danas u toj općini, život prije 10 godina, da li je napredovao? Svugdje je bilo određenog napretka. Ono što je karakteristično i za tu općinu, znači do 2008. smo imali određeni razvoj, 2008. do sada smo imali, odnosno do prošle godine smo imali određenu krizu. Mislim da ta kriza pomalo prolazi i da se stanje poboljšava u čitavoj županiji, pa tako i na području općine Gračac. Kada govorimo o razvoju Gračaca, u Gračacu je situacija kao i u ostatku Hrvatske, dolazi do odseljenja kako mladih, tako i onih starijih s obiteljima. Međutim, čemu se ljudi ovdje mogu okrenuti kako bi živjeli od svog rada, gdje se vidi budućnost, na čemu se radi? Da li je samo turizam i OPG ili postoji još nešto? Pa vidite, mi imamo najviše potencijala recimo u poljoprivredi kad hoćete vi kao sami, kao samoinicijativno nešto raditi. Poljoprivredne površine ima stvarno jako puno. One je u državnom vlasništvu, da se razumijemo, ili u vlasništvu domicilnog stanovništva ovdje koje je bilo cijelo ovo vrijeme. Jedna proizvodnja ili privreda, da kažemo, teško da će se nekad pokrenuti ovdje, ali recimo proizvodnja drveta, vi imate, odnosno drvna industrija može ovdje jako puno napraviti toga i radi se. Svake godine vi imate ljude koji izvlače drva i koji se bave drvnom industrijom, da zapošljavaju više ljudi, da se tu ide i od sječe i od raznovrsnih tih svojih struktura koje oni imaju. Ja mislim da je tu isto još jedan potencijal da će se moći na neki način razvijati. Tu možemo svojim lokalnim poduzetnicima i obrtnicima ponuditi pomoć isto tako preko Zadarske županije i preko agencija da ih usmjeravaju u tom
se smjeru da svoje obrtništvo i to poduzetništvo nastavljaju na tom. I onda imamo normalno te obiteljska poljoprivredna gospodarstva i naš projekt sa Cerovačke pećine, sa Zadarskom županijom i sa ostalim institucijama Republike Hrvatske, Parkom prirodom Velebit koji je nositelj tog projekta, gdje se ulaže 40 milijuna kuna u revitalizaciju samih Cerovačkih pećina. On je isto onda zamišljen kao znanstveni jedan projekt, ali evo gospodin Lonić najviše o tome voli pričati, govoriti, pa ćemo njemu prepustiti malo da on jednom prilikom o tome više kaže. Ali on je gotov, on je u fazi ishođenja građevinske dozvole gdje mi na kraju 10. mjeseca se moramo javiti na taj natječaj koji je raspisan ovu godinu. Rok je skraćen i mi smo evo spremni, dosta se dugo pripremamo na to i ja mislim da će taj dio buditi i vući za sobom i ljude koji proizvode hranu, lokalne OPG-ovce, ljude koji su na neki način u turizmu, pa će se taj dio povezivati jedni s drugim. Naš izvor Une koji imamo tu, koji je bilježi malo veću posjećenost, ali zapravo mi moramo naučiti se povezivati svoje sadržaje jedni s drugim kako bi ta zajednica zajedno i krenula naprijed. U prvom redu treba reći da je prva vjetroelektrana u Hrvatskoj napravljena na području Zadarske županije, dakle to je vjetroelektrana Ravna, vrlo ograničeni kapacitet, ali radi se o jednom pogonu koji je prije skoro 10 godina napravljen. I dakle, to je bio početak koristivosti energije vjetra na području naše županije i u Hrvatskoj. Mi smo još prije 10 godina osigurali prostorne pretpostavke da se koristivost energije vjetra, dakle kao jednog od nacionalnih energetskih programa koje je županija prihvatila još prije 15 godina, upravo dogodi na našem području i to u onom obimu koji zapravo zaslužuje taj vjetropotencijal. Tako da je kroz proteklih nekoliko godina, dakle proteklih 6-7 godina, na području naše županije izgrađeno i stavljeno u uporabu negdje oko 103 megavata, što zapravo nosi i nekako investicijsko ulaganje od preko 150 milijuna eura, dakle u samom investicijskom ciklusu. S druge strane, dakle, treba napomenuti da je sam taj kapacitet koristivosti obnovljivog izvora energije ostvario i uštede od preko 130 tisuća tona CO2, dakle u onom segmentu zaštite okoliša. Projekt parka vjetroelektrana nalazi se na području Gračaca, da li će se ulagati tamo i dalje? Da, dakle 4 su lokacije na području naše županije, dakle koje su prepoznate po tom potencijalu, dakle rezultat tog prepoznavanja je i zapravo rezultat izrade atlasa vjetra koji je jedino napravljen na našem području. Dakle, to su 4 općine, odnosno grada, dakle Gračac, Benkovac, Jasenice i Obrovac, gdje pored dakle, ovih izgrađenih kapaciteta još aktualnih projekata koji imaju visoki stupanj gotovosti projektne dokumentacije, dakle uključujući lokacijsku ili građevinsku dozvolu, iznosi oko 360-370 daljih megavata. Dakle, radi se o jednom investicijskom ciklusu i ciklusu u zaštitu okoliša, dakle, koji je u onom samo financijskom smislu, dakle, težak preko pol milijarde eura. Evo sve vjetroelektrane na području Zadarske županije, da kažemo nekim laičkim rječnikom za gledatelje, koliko domaćinstava mogu se nabijevati s energijom? Prema već sad raspoloživom proizvodnom kapacitetu, dakle, Zadarska županija može imati energiju samo iz vjetroelektrana. Dakle, ako se uzme u obzir da je ukupno vršno opterećenje na području naše županije negdje oko 150 megawatt sati, dakle u trenutku kad se zapravo najviše troši, onda je to već po nazivnoj snazi, dakle, instalirani kapaciteti osiguravaju negdje 60% tog vršnog kapaciteta. Ako se znatan dio projekata, recimo, koji su sad u toj fazi, visokoj fazi gotovosti i realizira, onda svakako u vrlo kratkom vremenu možemo biti zelena županija po pitanju korištenja obnovljene energije. A čime se najviše ljudi u ovom kraju bave, koje proizvode mogu plasirati na tržište koji bi bili interesantni kako gostima koji idu na more tijekom ljetnih mjeseci, a kako i domicilnom stanovniku, kako ove regije, tako i šire? Pa ovdje su ljudi najviše koncentrirani na proizvodnju, znači mlijeka, proizvode od mlijeka, znači koji dobivaju sir, skuta i tako. Onda imamo, znači janjetinu, imamo puno stočara, normalno med, imamo pčelara.
I tako, najviše su to u tom smjeru se razvijaju, znači, tih proizvodi, i ja mislim da će tu biti jako dobar odaziv ljudi, i pogotovo sada kad mi imamo sajam jesen u Gračacu koji na neki način daje mogućnost svim obiteljsko-poljoprivrednim proizvođačima i gospodarstvima da se prezentiraju sami svoj rad, svoj trud, od početka kako nastaje to i na kraju krajeva finalni proizvod koji prodaju tu kod nas na sajmu. Sajam jesen u Gračacu se tradicionalno obilježava nekoliko već godina, ali ove godine evo pokušavamo sa Zadarskom županijom i sa školama Zadarske županije koji su na neki način povezani sa poljoprivredom, da jednako i mi pokušamo dovući ih ovdje i više ljudi nekako da pokažemo Gračaci da može i da hoće, ali da nam treba i tako i njihova posjećenost. A što je sa eksploatacijom šumskih plodova? Ovaj grad je, ovaj dio je bogat šumom, plodova ima, pretpostavljam, šumskih jagoda preko svih mogućih bobica. A da li ima razvojne strategije u tom pogledu, s obzirom kako je Gorski kotar napravio jednu cijelu priču sa šumskim plodovima? Pa dobro, moramo reći da mi imamo u tom pogledu možda malo kasnije, ali kod nas ima jako puno gljiva, pa mi imamo gljivare koje dolaze iz svih raznih dijelova županije u svom nekom odmoru i odušku kad dođu Gračaci u naše šume. Nisam baš onako nekako čula da se neko u tom dijelu bazirao, više se to bazira na stočarstvo, uzgoj krava, tele, ovčarstvo i tako. Maline, recimo, mi imamo jednog zanimljivog OPG-ovca u Suvaji koji ima svoju plantažu malina. Znači, on je dozrijevanje njihovo vrlo kratko i period sam prodaje te malina. On bi mogao jako puno toga napraviti, ali zapravo njihovo dozrijevanje i sama ta sušaonica koja njemu zapravo za preradu treba, još je u začetnoj nekoj fazi, ali on pravi dosta proizvoda i džemova i likera i tako od malina, pa njega treba pohvaliti, poticati takve mlade poljoprivrednike koji žele raditi u našem mjestu. Kao proizvođač i pčelar, bavim se proizvodnjom meda, između ostalog ja se bavim i voćarstvom za moje vlastite i ovako za prijatelje. O, vaš med, od čega je? Moj med je od Vljeska i Cvjetni. Cvjetni, to je livada. Imam nekada, ove godine nemam bagrema. Inače, bude od bagrema, bude livada, to je Cvjetni i Vrijes. Ovaj teren je poznat po Vrijesku, kao dolje kod vas u Dalmaciji Kadulja, tako je ovdje taj tamni bolji med. U rangu. Za što je dobar Vrijesak? A Vrijesak je dobar za dišne puteve, za čaj, ima posebnu aromu i tako, da je jako dobar i za dišne puteve, za malje. Ja dolazim svake godine na jesen u Gračacu, pošto živim tu, bavim se proizvodnjom sira i base i ne dolazim na ovu manifestaciju da bi nešto prodala, nego da bi je uveličala i da bi se održavala svake godine kao što je. Ja sam prvi puta ovdje, ugodno sam iznenađena. Takvi sajmovi nam trebaju jer to je jedini način da mi mali proizvođači dođemo do kupaca. Što ima na vašem štandu? Svašta. Ima puno vrsta pekmeza, bazirana sam na proizvode od samonih glibova i bilja. Kao što su recimo pekmez od trnine, to rijetko ko ima. Znači šipak, znači divlja kupina, isto tako sok od mazge, od divlje kupine, od, ne znam, od koprive. To je ono na što se ja baziram. A ima i dunje, i jabuke, ima i marelice i tako, šljive. Koliko je ovaj kraj bogat šumskim bobicama? Strahovito, samo što to nažalost niko ne vidi, a oni su izuzetno zdravi. Kako pripremate svoje marmelade, svoj pekmez? Ručno, kao što je to radila moja baka. Prilika za razvoj turizma? Pa prilika za razvoj u turizmu ima tu u punom, pogotovo kad se vidite da se ljudi sad sve više baziraju na tako neke adrenalinske turizme. Recimo, mi imamo planinare, pa imamo bicikliste koji imaju na neki način tu potencijala
neki masovni turizam, o njemu niko ne sanja. Masovni turizam je nekako po našem viđenju za sunce i za more, a naš turizam, on bi trebao nekako biti tokom cijele godine tu posjećen. Uvijek vi možete otići na naš izvor Une, uvijek vi možete otići u Cerovačke pećine, dobro, tokom zime ne, ali se uvijek ima što vidjeti, onda će znanstvenici istraživati neke radove i raditi u tim Cerovačkim i u tome centru. Imamo jezero, naše jezero koje je jako slabo do sad bilo istaknuto, i evo, tu su još razni planinari i lovstvo koje je izraženo ovdje u ovim krajevima. Kažem vam, po nama i po našem viđenju, to se treba nekako na neki način prolongirati u nekim fazama i svim godišnjim dobima u Gračacu, ima se nešto raditi i vidjeti. A kakav je suživot u općini Gračac, s obzirom da je općina Gračac multietnička općina? Pa suživot je prilično dobar, reću ja, u zadnjih možda pogotovo 3 godine kako sam ja načelnica, ja sukoba ne osjećam na nacionalnoj razini. Mi imamo jedan cilj, a to je da zajedno živimo i odabrali smo živjeti u ovim sredinama i način na koji to nama uspijeva je za svaku pohvalu, što s obzirom na to da smo svi u Gračacu trenutno jednaki. Naš život ovdje nije lagan, to sam rekla i na samom početku, ali svako ima svoj način kako se bori sa životom, a mi zajedno stvaramo i nadamo se da ćemo i dalje tako.